Sve okolnosti požara nisu još utvrđene, no potvrđeno je da je požar izazvao sam zatvorenik. Policijski službenici su jučer zajedno sa zamjenikom županijske državne odvjetnice u Puli obavili očevid na mjestu događaja. Tom prilikom je utvrđeno da je jučer oko 15 sati i 35 minuta u posebno osiguranoj prostoriji zatvorenik, 25-godišnji hrvatski državljanin, upaljačen i izazvao požar. Vatra se ubrzo proširila, zahvatila cijelu prostoriju, uslijed čega je 25-godišnjak smrtno stradao. Riječ je o Bojanu Bešiću iz Pule, koji je završio u samici zbog narušavanja mira i sigurnosti, te zbog pružanja otpora prilikom premještanja u drugu prostoriju. Ćelija u kojoj je bio prebačen obložena je materijalom koji sprječava samoozljeđivanje. Upravo taj materijal Bešić je uspio zapaliti upaljačem. Materijal se brzo zapalio i to je u jednom vrlo kratkom vremenu i čitava prostorija planula i uslijed čega je nastupila smrtna posljedica. Najspornije je pitanje kako je zatvorenik mogao unijeti upaljač u posebno osiguranu ćeliju u zatvoru koji slovi za jedan od najsigurnijih u Hrvatskoj. Do sada je utvrđeno da su počinjeni propusti u nepoštivanju zakonskih, podzakonskih akata, proceduri, posebno u dijelu koji nalaže temeljitu pretragu zatvorenika prilikom ulaska u takve prostorije. Do utvrđivanja svih okolnosti, sa dužnosti su udaljeni upravitelj zatvora, voditelj službe osiguranja i djelatnici koji su postupali u ovom slučaju. Ide stegovni postupak, znači i udaljeni su ovog trenutka sa dužnosti. Dalje će se utvrditi tijekom postupka. Policija i državno odvjetništvo također odrađuju svoj dio posla i vidit ćemo nalaze li elemente kaznene odgovornosti. Tijelo preminulog mladića prevezeno je na odjel patologije Opće bolnice Pula radi obdukcije. Još uvijek se ne zna je li zatvorenik izgorio ili je umro od gušenja dimom. Interna istraga je u tijeku, a cijeli slučaj baca ozbiljnu sjenu na funkcionalnu sigurnost zatvorskog sustava.